Poštovani gledatelji, dobar vam dan, srdačan pozdrav iz Moskve, i to iz srca Moskve, iz glavne navijačke ulice, gdje su ovih dana, u protekla tri tjedna, paradirali navijači različitih reprezentacija. Nije ih puno ostalo još na prvenstvu, 8 najboljih. Vidjet ćemo tko će nakon četvrtfinala igrati za ulazak u finale. Pred nama je super zanimljiv dan, sutra kreću ti četvrtfinalni ogledi. Darko, evo, malo ćemo podsjetiti gledatelje što mogu očekivati na svjetskom prvenstvu u ovoj završnici koja je pred nama. Da, ova ulica se pretvorila u obično šetalište sada, nešto je manje navijača. Ne igra se nijedno četvrtfinale u Moskvi, ali se zato igraju vrlo zanimljivi dueli. U petak od 16 časova Urugvaj i Francuska, odnosno od 20 časova verovatno najiščekivaniji duel u dosadašnjem delu prvenstva, duel između Brazila i Belgije. Vidjet ćemo da li će Cavani igrati za Urugvaj, je vrlo bitan detalj, a u subotu nas očekuju duel između Švedske i Engleske od 16, odnosno Rusije i Hrvatske od 20 časova. Mi po ceo dan možemo da gledamo ruske golove na nacionalnoj televiziji, zaista su velika očekivanja od ruske selekcije ovde, vidjet ćemo da li će oni to moći da opravdaju protiv možda i kvalitetnije selekcije Hrvatske. Evo, nadamo se dobrim utakmicama, pred nama je sasvim sigurno puno zanimljivih susreta. Evo, ostavljamo vas ovdje sa dijelom atmosfere iz Moskve, gdje prvenstvo naravno još uvijek traje.